Poštovani gledatelji, dobro večer, dobrodošli u ZIP. Zatvaraju se kafići, restorani i teretane. Nema svadbi, javni prijevoz smije biti popunjen do 40%. Ne smiju se održavati sajmovi, dok se u kinu ne smiju konzumirati hrana. Mjere su to koje na snagu stupaju u subotu, a vrijediti će do 21. prosinca. Bude li onih kojih se ne budu pridržavali, moguće su i kazne. Na dan kada imamo rekord novih slučajeva 4009, objavljene su nove mjere koje bi trebale pomoći u suzbijanju širenja epidemije. Prvo na dnevnom redu, javna i privatna okupljanja. Zabranjuju se svi javni događaji i okupljanja na kojima je više od 25 osoba na jednom mjestu. Na privatnim okupljanjima i svečanostima može biti prisutno najviše 10 osoba. Obavezno je korištenje maski za lice ili medicinski maski na otvorenom prostoru kad nije moguće držati distancu od najmanje 1,5 metar. Javna događanja te okupljanja i svečanosti svih vrsta mogu trajati najdulje do 22 sata. Obustavljaju se održavanje svih svadbenih svečanosti. Na pogrebima, posljednjim ispraćajima i polaganjima urni može biti prisutno najviše 25 osoba. A sućut ožalošćenima se ne smije izražavati bliskim kontaktom. Objavljene su mjere i za javni prijevoz. U javnom prijevozu popunjenost ne smije prelaziti 40% raspoloživih mjesta. Prijevoznici su dužni istaknuti najveći dopušten broj putnika. Vozači, ostali zaposlenici i putnici obavezni su imati maske na licu. Kontrolu će provoditi ovih mjera inspektori Ministarstva prometa, Ravnateljstva civilne zaštite i Državnog inspektorata te policijski službenici. U trgovinama jasno mora biti istaknuta obavijest o broju kupaca koji je dozvoljen, a obavezna je primjena pojačanih mjera higijene. Pekarnice smiju raditi do 22 sata, a od 22 sata do 6 sati ujutro ne smije se prodavati alkohol. Alkohol se neće točiti ni u ugostiteljskim objektima koji se zatvaraju. Obustavlja se rad ugostiteljskih objekata, dakle restorana i kafića, osim i skupina hoteli i kampovi koji smiju usluživati samo goste koji u njima koriste uslugu smještaja. Istodobno, u ugostiteljskim objektima i skupine restorani, catering objekti, kavane, pivnice, bifeji, krčme, konobe i sve ostalo i skupine barovi, dozvoljena je priprema i dostava hrane. U radnom vremenu kao da COVID-a nema, dakle kao da smo u 2019. godini ili ja se nadam možda nekad u drugoj polovici, ako sve bude dobro, 2021. Dakle, dozvoljena je priprema i dostava hrane. Neće biti niti treninga, osim za najviše stupnjeve natjecanja. Rekreativci će moći vježbati kod kuće ili na otvorenom, jer se zatvaraju teretane i sportski centri. Što je s onima koji se žele kulturno uzdizati? Obustavlja se održavanje svih amaterskih kulturno-umjetničkih izvedbi, programa i manifestacija, te proba amaterskih sastava i družina, uključujući i zborove. Ovo se odnosi i na crkvene zborove. Obustavljaju se izvedbe složenih glazbeno-scenskih djela koje uključuju orkestre i zborove, dakle konkretno opere i mjuzikli. Obustavlja se održavanje dječjih i drugih igraonica te organiziranih plesnih škola. Zabrana konzumacije hrane i pića tijekom kinoprojekcija, s tim da u kino, kao što i u kazalište, na koncert može ući točno limitirani broj osoba sukladno epidemiološkim preporukama, broju kvadrata i prema tome prodanim ulaznicama. Preporuka je da se misna slavlja kada je moguće održavaju putem radija ili televizije. U crkvama smije biti 25 vjernika. Nakon objave mjera, Krunoslav Capak kazao je kako je epidemiološka situacija zabrinjavajuća. Mi smo upravo imali visoki rast, pa smo onda uveli mjere, pa se onda taj rast smanjio. Ako nešto raste 100% s tjedna na tjedan, a nakon toga raste 5%, znači da smo mjerama ostvarili i polučili bili pozitivan cilj tih mjera. Sada, proteklih dana, vidimo ponovno da nije došlo do daljnjeg smanjenja, nego do svojevrsnoga novoga rasta i zbog toga ove mjere idu ovdje. A premijer je komentirao donošenje ovih mjera 4 dana nakon što su uvedene ranije. Premijer je kazao i kako se razmišlja o kaznama za nepoštivanje mjera. Ako će se neki među nama ponašati na način koji je bezobziran prema drugima i svojim ponašanjem će ugroziti druge, onda mi nakon ovog iskustva, ovoj 2020. moramo posegnuti i za mjerama koje će imati sankcije.
To radimo užasno nerado. Mjere na snagu stupaju u subotu, a trajat će do 21. prosinca. Ugostiteljski objekti ponovno se zatvaraju na štetu ugostitelja i žalost brojnih građana. Tako će biti gotovo do Božića, no pitanje je hoće li tada ta odluka možda biti i prolongirana. S jedne strane, ugostitelji će ponovno na rub propasti, no s druge, moguće da će se širenje koronavirusa smanjiti, jer neki ugostitelji tvrde kako se građani nakon 2-3 pive mjera više ne pridržavaju. U studiju zato pozdravljamo gospodina Franca Leticu, predsjednika Udruženja ugostitelja Zagreba, s kojim ćemo o najnovim mjerama stožera civilne zaštite porazgovarati. Gospodine Letica, dobro večer, dobrodošli u ZIP. Dobro večer. Kako vi komentirate ove najnovije mjere? Evo, ponovno ćete morati zatvarati svoje lokale. Pa što da vam kažem, još jedan prisilni godišnji odmor po drugi put ove godine. Malo neshvatljivo čemu ovako žustro, čemu ovako hitro, na brzinu, bez pripreme. Znači, imamo tu jako puno restorana koji imaju već naručene za vikend ručkove, domjenke neke i sitne evente. Po epidemiološkim mjerama, šta je s tom hranom? Znači, imamo tu jako velike problema. Čemu ovako ishitreno i na brzinu? Treba dati uvijek malo vremena prilagodbe. Znači, ono što smo upozoravali, uvijek treba sagledati sve segmente i struku, saslušati. To nije u ovom slučaju. I obeštetiti, naravno. Što će ovo značiti za vaše poslovanje, ali i za zaposlenike? Hoćete li morati otpuštati radnike ili evo može čak staviti ključ u bravu? Ako ne bude bilo mjera od 4000 kuna za radnike, radnici idu na burzu, naravno, i to je masovno otpuštanje. S druge strane, imamo sutra novi krug razgovora koji se po meni trebao desiti 10 dana prije ovog lockdowna, nego mi uvijek kasnimo negdje. Ok, ajde, prilagodit ćemo se i tome, uvijek je po ugostiteljima, navikli smo nekako na to. Sutra imamo taj krug mjera pa ćemo razgovarati. Ono što mi zastupamo, dali smo dva prijedloga, u jednome čak mi kreditiramo Vladu Republike Hrvatske i kompletan proračun, gdje tražimo da plaćamo PDV ne u iznosu od 25%, nego u iznosu od 5% naredne 3 godine, što bi značilo da u vrijeme lockdowna oni nas ne trebaju obeštetiti, nego samo dati nam plaće za radnike, i mi bi do 3 godine izvukli svoje poslovanje i bili bi zadovoljni s tim PDV-om od 5% na period od 3 godine. Evo, to je nešto što smo uputili prema vladi, i naravno uz obeštećenje, još jedan je prijedlog, ili obeštećenje u iznosu od 70% prošlogodišnjeg prihoda u istom periodu, znači po uzoru na susjedne nam zemlje koje su već to implementirali puno ranije. Znači, to bi bile neke mjere da mi ne bi imali zatvaranje, jer masa lokala je i adaptirana ove godine i ljudi su ušli u investicije. Moramo te stvari sagledati i te segmente. Znači, to niko živ nije saslušao. Koje su vaše očekivanja od sastanka? Ja sam klasa optimist. Volim uvijek razmišljati pozitivno. Evo, dešava se to danas. Gospodin Marić prvi put saziva na sastanak. Do sad nas je uvijek nekako, imam osjećaj, u drugi koš stavljao. Ali ajmo vidjeti sutra pa ćemo biti malo pametni. Ja sam klasa optimist, ja mislim da ćemo neke mjere morati dogovoriti, to je nužno. To je nužno za opstanak, druge nam nema. Jel? Grad Zagreb već je nekako pružio ruku pomoći i ugostiteljima i obrtnicima, je li to dovoljno? Pa evo, prema gradu Zagrebu smo apsolutno dobili sve što smo tražili. Znači, mi nemamo tu šta, oni su se odrekli najmova svojih poslova, poslovnih prostora, svojih najmova naših poslovnih prostora. Jel? Koji su u njihovom vlasništvu. Vlada Republike Hrvatske se toga još nije odrekla. To očekujemo da bude automatizmom i da nam se subvencionira u privatnom vlasništvu. Ljudi koji imaju najmove u privatnom vlasništvu imaju problema gdje se najmodaci ne žele odreći svojih primanja. Jednostavno, veli izađi vanima, ko će ući uvijek? A ti si uložio određena sredstva i na tome te drže u jednom šahmatu, i moraš jednostavno platiti, moraš naći novce da platiš. Tu bi bilo dobro da nas vlada subvencionira. Mi smo našli neki zajednički model u iznosu 10 eura po kvadratnom metru poslovnog prostora na nivou Hrvatske, što bi bilo zadovoljavajuće za sve. Evo, neki političari su, možemo reći, vršili pritisak da se zatvore ugostiteljski objekti. Znamo da je u Varaždinskoj županiji su zatvoreno već kojih 5 dana. Najviše na tome inzistirao Radimir Čačić. Kako to komentirate? Pa šta reći, da jedan čovjek sam sebe proglašava doktorom, epidemiologom, i da donosi odluke samovoljno. Mislim, nije mi jasno, očito je imao neke traume u prošlosti koje su ostavile traga. Ja mislim da taj čovjek treba imati jednu psihološku procjenu prije svega.
S te strane, ali pogledajte, on je donio odluke i napravio pritisak na cijelu Hrvatsku. Jel? I nakon toga imamo lockdown. To je činjenica. Mislim da je to jako loše za Hrvatsku i hrvatsku politiku općenito. Kako gledate na to, evo, da se zatvaraju ugostiteljski objekti, s druge strane većina toga ostaje otvorena. Kada netko gleda tu situaciju, rekli bi zapravo da su ugostiteljski objekti neka žarišta, ali ugostitelji većinom tvrde da to nije istina. Pa imamo činjenično stanje. Ja volim samo razgovarati o činjenicama. To je da mi nismo žarište, da nemamo niti jednog zaraženog iz ugostiteljskog sektora. Znači, niti jedan se nije zaražio u kafe barovima gdje vi dođete na svoju kavicu, popijete svoju kavicu sa svojim prijateljom, imate jednu terapiju gdje svjedoci smo da ljudi u inozemstvu troše mjesečno i više tisuća eura na psihijatre. Kod nas je ta kava, terapijska kava, gdje vi potrošite 10 kuna i požalite se to svom prijatelju. Sad to nećete moći. Pogotovo u vrijeme COVID-a kad dolazi zimski period gdje vi najveće nemate gdje izaći. Ne možete na klupicu sjesti ko u proljeće kad je bio prvi lockdown i popiti kavicu na klupici. Toga sada ne bude bilo. Ja mislim da će biti puno više privatnih partija i da će se puno više dešavati baš kontraefekt. Ono, gledajte, nisu mogli zaustaviti prohibiciju u New Yorku. Al Capone je procvao, kaznili su ga zbog poreza. Dakle, ne budimo realni. Znači, teško je zaustaviti mlade da ne tulumare. To će biti jedan ključan problem. Dobro, to ćemo još vidjeti. Hoće li možete neki partij u stanovima postati nova žarišta? Neki ugostitelji, evo kao što sam rekla u najavi, tvrde da se građani nakon možda 2-3 pive malo opuste pa se toliko ne pridržavaju mjera. Kakva su vaša iskustva s tim? Ja znam da to, kad neko popije piće, popije ga u svom društvu. Dakle, on se opušta sa svojim društvom i to je sasvim normalno. Znači, sa njim je došao, sa njim se opušta i to je u redu. Nemamo iskustva da osim u klubovima koji su sankcionirani već puno prije, da je netko u običnim dnevnim lokalima opijao se. Gledajte, rundanje je davno zaboravljeno. Mi više nemamo gostiju koji se mogu rundati i koji mogu, ko što je to nekad davno bilo, nema ljudi novaca jednostavno. Ova odluka na snagu stupa u subotu, vrijedit će sve do 21. prosinca. Što ako se prolongira? Ako se prolongira, imamo još jedan dodatni alarm koji ćemo upaliti u tom periodu. Ja se nadam da ćemo moći barem Božić proslaviti na jedan dostojanstven način, ali ako se prolongira, mislim da će Vlada Republike Hrvatske morati ponovo sjest, vidjet ćemo sutra koji će biti paket koji su oni pripremili za nas i koji ćemo mi morati prihvatiti jer nemamo drugoga izbora. Znači, nas se nikad ne sagledava. Vi morate biti svjesni da je sada u pitanju hrpa božićnica privatnih djelatnika. Ja konkretno sa svoje djelatnike sam upitan da li im mogu isplatiti božićnicu. Mislim da ću prodati auto prije nego da im ne isplatim božićnicu. Znači, ja to smatram svetinjom i to je za mene ta neka 13. plaća božićnica koju ja dajem svojim djelatnicima godinama. Nešto što ne želim izbjeći ove godine. Javne božićnice nisu dirnute. Privatni sektor je cijeli dirnut i alarmantno je da mi nikada nismo dobili, znači u svim mjerama ove godine, dobili smo 0 kuna. To mora biti svima jasno. Znači 0 kuna su dobili poduzetnici bilo kojeg sektora. Samo su dobili za naknadu od 4000 kuna za djelatnike, za njihove plaće. I to je sve. To je proslijeđen novac iz jednog računa na drugi račun. 0 kuna je dobio poslodavac u svim sektorima. Evo, to je. Posljednjih tjedan dana čuli smo neke najave o nekim potencijalnim tužbama protiv vlade i stožera. Kako vi gledate na to? Pa to je legitimno pravo. Za mene je to sasvim legitimno pravo i već su pokrenute neke tužbe, što privatne, što će biti možda i masovne. To je sasvim legitimno pravo koje može svako iskoristiti. Ja to opravdavam i pozdravljam, dapače. Evo, gospodine Letica, hvala vam na gostovanju. Želim vam puno sreće u daljem radu. Nadamo se da ćemo evo iduća godina donijeti malo lakšu situaciju i bolje vremena. Svi se tome nadam. Hvala vam. 8. prosinca na rasporedu je najvažnija sjednica Gradske skupštine, ona proračunska. Zastupnici Glasa stoga su već danas održali konferenciju za medije, ne bi li rekli nekoliko riječi o predloženom proračunu za 2021. godinu. Tvrde da je prenapuhan, i to zato što iduća godina i izborna, pa gradonačelnik Bandić želi prikazati da u Zagrebu teku med i mlijeko. Iako je, tvrdi Stanko Kordić, situacija sasvim suprotna. 9,5 milijardi kuna težak je prijedlog zagrebačkog proračuna za iduću godinu, odnosno 14 milijardi s proračunskim korisnicima. To je prenapuhano i nerealno, smatraju skupštinski zastupnici Glasa. Taj proračun je u odnosu na projekcije za ovu godinu veći čak za 15%.
ali možda, možda bi taj dio mogli razumjeti, jer ova godina je kao bila krizna, pa se očekuje oporavak u sljedećoj godini, ali je taj proračun veći za 15%, čak i u odnosu na 2019. godinu, koja je bila, ajmo reći, što se tiče ovih eksternih uvjeta i što se tiče proračunskih prihoda, vrlo dobra, odlična godina. Nerealno je očekivati da će Zagreb iduće godine uprihoditi 9,5 milijardi kuna, odnosno 15% više nego spomenute 2019. No objašnjava je zašto to tako piše u prijedlogu. Da mi se čini naravno da su to potpuno neravne brojke i da nema nikakve veze sa realnim životom. Nam se čini da je isključivi razlog zašto je to tako, zato što je to predizborna godina. Dakle, predizborna godina je, vi morate obećati gomilu stvari, ta obećanja se moraju vidjeti u proračunu, ta obećanja zajedno sa redovitim aktivnostima koštaju 14 milijardi i nešto kuna, 14,035, jel? A da biste donijeli takav obećavajući proračun, onda morate lažirati i ovu prihodovnu stranu. Ako se zagrebačke ugostitelje i obrtnike uslijed korona krize oslobodilo brojnih davanja gradu, otkuda onda takvi prihodi, pita se Kordić. Obzirom da grad je paralelno donosi odluke gdje oslobađa ugostitelje, obrtnike i tako dalje, oslobađa ih od najma, istovremeno ih oslobađa i od onih 30% komunalne naknade i tako dalje. Znači, s jedne strane imamo pritisak na prihodovnu stranu gdje se sve nešto smanjuje, ovdje imamo nacrtano da to raste 15%. Ja? Neće smatra pomoći ni najavljena prodaja Gredelja, Zagrepčanke i Paromlina, jer teško kaže da će se tu vrijednu gradsku imovinu tako lako prodati. Očekuje nas, dodaje, teška situacija s financijama iduće godine. Što se tiče proračuna, bojim se da će to biti najgora godina do sada, obzirom na uvjete krize i obzirom na to da se nešto mora odraditi u ovo predizborno vrijeme. Ako proračun gradonačelniku prođe na sjednici 8. idućeg mjeseca, a vjerojatno hoće s obzirom na i dalje dobre odnose s partnerom HDZ-om, iduće godine ako ništa možemo očekivati brojne rebalanse, jer teško da će planirano biti i ostvareno. Udruge i građanske inicijative iz cijele Hrvatske, okupljene u mrežu Zero Waste Hrvatska, održale su akciju na Trgu Svetog Marka kako bi upozorile na, kako kažu, skupe i štetne centre za gospodarenje otpadom. Tvrde kako ih ministar Tomislav Ćorić ignorira, te pozivaju članove Saborskog odbora za okoliš da budu zadnji stup obrane javnog interesa i okoliša. Nastalo smeće se odlaže u centrima ili se njegovo spaljivanje skupo plaća u inozemstvu. Time je pala u vodu iluzija ministarstva da je to smeće gorivo koje će se prodavati i na njemu zarađivati, pojasnio je Marko Košak iz Zelene akcije. Na primjeru prvih centara dokazana je višestruka okolišna i zdravstvena šteta, dok se financijski problemi reflektiraju u drastičnom povećanju računa građana, dodao je Košak. Danas su se ovdje kupile udruge i inicijative građana iz čitave Hrvatske. Želimo poručiti da nam je dosta nerazumnog forsiranja štetnih projekata centara za gospodarenje otpadom. Ti centri zapravo se pravim imenom trebaju nazvati centrima za smeće. Na prvim primjerima takva dva centra, to su Kaštijun i Marišćina, pokazalo se da su oni štetni i ekološki, i društveno, i zdravstveno, a i ekonomski, odnosno predstavljaju veliki udar na džepove građana i građanki diljem Hrvatske. Đuro Capor iz dubrovačke inicijative Srđe naš poručio je da se novo planirani centri baziraju na zastarjelim tehnologijama i prenapuhanim kapacitetima. Zbog neusklađenosti s EU direktivama i nepoštivanja zakonskih načela podnijeli su i prijavu Europskom uredu za borbu protiv prijevara. Nadodao je da s obzirom na ignoriranje od strane ministarstva i druge udruge i inicijative bile su prisiljene na sudske sporove i kaznene prijave USKOK-u. Nakon promašaja koje je gospodarenje otpadom doživjelo s projektima poput Štijuna i Marišćine, naše ministarstvo zaštite okoliša i prirode nastavlja gurati štetne projekte, jedan od kojih se nalazi u neposrednom zaleđu Stona, odnosno Malostonskog zaljeva, i predstavlja veliku ugrozu za uzgoj školjaka, mušula i kamenica, po kojim smo jedinstveni u Europi i svijetu.
Nezamisliva je gradnja centra za smeće uz samo vodocrpilište koje opskrbljuje Koprivnicu s vodom i u neposrednoj blizini prehrambenih i farmaceutskih tvornica. Sve je to očito u svrhu alibija za ispunjenje interesa skupina koje godinama pokušavaju graditi spalionice diljem Hrvatske, zaključio je Siniša Bosanac iz građanske inicijative Koprivnica kakvu zaslužujemo. Zahvaljujući utjecaju interesnih lobija i unatoč činjenici da je predviđeni centar neposredno uz Koprivničko vodocrpilište, koje snabdjeva s vodom preko 30.000 stanovnika Koprivnice i okoline, i tvornica Podravkinih dječje hrane i farmaceutske Belupa, i bez javne rasprave, što je obaveza, namjeravaju graditi centar koji će zbog ogromnog kapaciteta pored moguće 4 županije obuhvatiti 6, a možda čak i 8 županija. I Piškornica je kopija postojećih promašaja Marinšćine i Kaštijuna. Na to ukazuje studija izvodljivosti čija bi provedba dovela do nezamislivih ekonomskih, zdravstvenih i okolišnih šteta koje se već naziru obzirom da se na prostoru Piškornice deponira smeće, izbijaju požari i zagađuju okolni potoci. Podsjetimo da bi i Zagreb trebao dobiti centar za gospodarenje otpadom, ali i spalionicu gdje bi se zbrinjavao ne samo otpad metropole, već i Zagrebačke županije. Lions kišobrani dobrote, kišobrani zajedništva, naziv je akcije kojom se žele prikupiti sredstva za Zavod dječje onkologije i hematologije u Klaićevoj te za Centar za odgoj i obrazovanje Vinkobek. U ponudi vas očekuje 350 oslikanih kišobrana, a ako vam je teško odabrati koji biste kupili, imate vremena do 24. siječnja. Možda ne volite kišu, ali ako volite pomagati kupnjom jednog od oslikanih kišobrana, možete sudjelovati u akciji Lions kluba Zrinjevac. Tradiciju održavanja humanitarnog koncerta, dugu više od 20 godina, zaustavila je epidemija koronavirusa. Zatim se stvorila ideja o prodaji oslikanih kišobrana na adventu, no kako će i on biti u nešto drugačijem izdanju, ovogodišnja akcija odvija se virtualno. Mi smo te kišobrane ponudili umjetnicima. Obratili smo se dakle profesionalcima, amaterima, raznim radionicama, Akademije likovne umjetnosti, Školi primijenjene umjetnosti i dizajna, i stvarno smo iznenađeni odazivom jer je preko 100 umjetnika se javilo i sa veseljem oslikalo kišobrane. Dio prikupljenih sredstava donirat će se Zavodu za dječju onkologiju i hematologiju dr. Mladen Čepulić. To su enteralne pumpe i stolica u dnevnoj bolnici. Ono što pacijent, tako reći, svakodnevno je u potrebi, a to je da ispravno hranjenje, odnosno jednu kvalitetu bivstvovanja u samom prostoru bolnice, odnosno te iste dnevne bolnice. Moram naglasiti da ove enteralne pumpe se mogu koristiti i kod kuće, znači to dijete, pogotovo recimo kronično bolesno dijete koje treba potrebu i palijative i zbrinjavanja jednog kvalitetnijeg, i u kućnim uvjetima ta ista pumpa se može koristiti. U akciji oslikavanja kišobrana sudjelovali su i učenici Centra za odgoj i obrazovanje Vinkobek, u kojem se obrazuju slijepe i slabovidne osobe. Za centar se također prikupljaju sredstva u ovoj akciji i to kako bi se moglo nabaviti elektronsko povećalo. Slabovidnim učenicima je važno prilagoditi materijal na kojem oni rade da bi oni imali uspješno školovanje. Jedna od glavnih prilagodbi je i uvećanje tiska. Ovo povećalo bi u stvari olakšalo slabovidnim učenicima i svladavanje nastavnog gradiva, tako što znači oni koji god materijal stave ispod njega mogu uvećati, mogu mijenjati pozadinu, birati kontraste, znači mogu prilagoditi materijal onako kako njima odgovara. Ovo povećalo bi za sada bilo u centru Vinkobek, nije namijenjeno za sada nijednom konkretnom korisniku. A namijenjeno će biti i za djecu u manjim sredinama. Djeca koja su možda u nekim manjim sredinama, koja nemaju mogućnosti doći u Zagreb i isprobati to povećalo da se vidi da li to njima odgovara ili ne odgovara ili koliko će im pomoći, možemo odnijeti njima na teren. Mogu tamo isprobati,
možda ako ćemo imati prilike im i ostaviti da malo jedan period ga koriste, da vide je li to nešto što bi oni htjeli nabaviti, je li im to može pomoći u kupnji. Kupiti kišobran i tako sudjelovati u ovoj akciji možete do 24. siječnja. Partner u projektu je Muzej za umjetnost i obrt, te se kupnjom kišobrana za 250 kuna dobije i ulaznica za novu izložbu Protreseni Muo od potresa do potresa od 1880. do 2020. U nastavku vijesti pogledajte i naše ostale priloge. Povećan broj novozaraženih zabilježen je i u Zagrebačkoj županiji. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Zagrebačke županije, na području iste od početka pandemije do danas evidentirano je 8151 osoba koja je potvrđena bolest koronavirusa. Izlječeno je 4707 osoba, a 34 su preminule. Trenutno je aktivno 3410 slučajeva. U odnosu na posljednje poznate podatke oboljelo je 288 osoba, a ozdravilo ih je u posljednja 24 sata 190. Stožer civilne zaštite Zagrebačke županije apelira na sve stanovnike da se pridržavaju svih donesenih mjera i uputa, te da posebice vode računa o socijalnoj distanci, također pozivaju ih da izbjegavaju putovanja. Svatko mora biti svjestan odgovornosti za vlastito zdravlje, zdravlje obitelji i sugrađana. Prva adventska nedjelja nam stiže, a s njom i pripreme za nadolazeći blagdan Božića. Iako će ove godine sve biti malo drugačije nego prethodnih godina, ukrašavanje grada Velike Gorice u punom je jeku i ta se tradicija nastavlja. Sukladno pandemiji i situaciji u državi, grad Velika Gorica odlučio se na korištenje starih ukrasa bez nabave novih, te je s uređenjem započeo još 9. studenog, a sve bi trebalo biti spremno za paljenje svjećica 6. prosinca. Opća bolnica dr. Ivo Pedišić u Sisku preuzela je dodatnu medicinsko-tehničku opremu od Ministarstva zdravstva. Riječ je o 2 respiratora i 3 VHO uređaja. I to kako bi bili spremni ukoliko priljev pacijenata s respiratornim teškoćama bude veći. Župan Ivo Žinić je istaknuo kako će ova dodatna oprema znatno olakšati rad medicinskog osoblja te pomoći oboljelim pacijentima pogođenim zarazom bolesti COVID-19. Uređaji su pušteni u uporabu na lokacijama u Sisku i Petrinji. Prelazimo na vremensku prognozu. Do kraja dana ostaje tmurno i maglovito, a najviša temperatura zraka između 1 i 3 Celzijeva stupnja. Bioprognoza će i nadalje biti relativno povoljna. Pogledajmo sada i kakav će nam biti petak. U našem će gradu i dalje biti puno magle i niskih oblaka. Puhat će slab vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka od 0 do 2, a najviša dnevna između 2 i 5 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će tijekom cijeloga dana biti relativno povoljna. I bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat, a odmah nakon njih i Pervanov dnevnik. Ne propustite ni emisiju Zoom Zagreb, koju možete pogledati nakon Željka Pervana. Ostanite dalje uz program Z1 televizije, budite odgovorni, nosite maske i poštujte odluke Stožera civilne zaštite, ma što god mislili o njima, jer broj novozaraženih i dalje raste. Ugodnu večer, doviđenja.